Evo zbog čega je zapravo otvorena naknadno ova jedna skupina? Pa evo, jedna od prednosti u gradu Puli je upravo ta jedinstvena baza podataka, jedinstveni upisi koji nam svake godine omogućuju da racionalno raspolažemo sa kapacitetima. Na taj način mi možemo osigurati jednu skupinu, nekad su to i dvije, ovisno o interesu roditelja, da djecu koja nakon upisa navrše jednu godinu. To su znači djeca koja su u šestom mjesecu ostala bez mjesta ili nisu bile tako. Oni nisu udovoljili uvjetima, znači uvjet je da 1.9. kad počinje pedagoška godina, djeca koja žele upisati, znači imaju navršenu jednu godinu. To su nama sada konkretno djeca koja nakon godine su navršila jednu godinu. Roditelji rade, mi smo taj zahtjev prepoznali, upisali i ovo je sad jedna homogena skupina koja će na adekvatan način upravo pristupiti početku na neki način njihovog boravka u našem vrtiću. Je li bilo potrebno nekakvim?